Danku Vučinu u Mostaru, ali šire malo tko ne poznaje. Karijeru je započela kao učiteljica, nastavila kao nastavnica likovnog odgoja, potom upisala pravni fakultet. Radila je kao sutkinja, odvjetnica, članica Visokog sudbenog i tužiteljskog vijeća u Sarajevu, te kao notarka čime se bavi i danas. Kako je sve ovo uspjela postići, kazat će nam u emisiji Dobar dan Hercegovino. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala vam lijepo na pozivu. Evo ja sam u najavi nabrojala čime ste se vi sve bavili, pa kako ste ovo sve uspjeli postići? Prije svega želim čestitati svim sudionicima ovog izuzetno značajnog projekta, po najprije gospođi Hloverki i gospodinu Cigiću, koji su očigledno uložili ogroman trud i rad u ovaj posao. Tu je i naša lijepa mladost koju gledamo svakodnevno na malim ekranima. Tu su i naši brojni gospodarstvenici koji su davno prepoznali značaj ovog projekta i dali mu materijalnu potporu. Hvala vam na komplimentima u ime cijele ekipe. Evo, dakle, kako ste uspjeli postići sve ovo što sam nabrojala? Nekada davno bila sam učiteljica i već u prvoj godini moga zaposlenja došlo se do ideje da upišem studij likovnog odgoja. Međutim, meni je to bilo čudno. Kako ići na studij onog predmeta koji je bio vrlo oskudno zastupljen u mom dotadašnjem školovanju. Međutim, u mojoj obitelji vrijedilo je pravilo sve se može i sve se mora. Nije bilo izbora. Ja sam se odlučila, otišla u Zagreb, položila prijemni i mogu reći s lakoćom završila taj studij. Ali tada se dogodilo to da sam ja progledala u svijet. I ja sam tada čvrsto odlučila završiti fakultet. Međutim, kako sam se udala, i to vrlo brzo nakon završenog studija, bila mi je oskudna mogućnost izbora fakulteta. Ja sam se zaposlila kao nastavnica, uz to kao udata žena, očekivala sam i djecu i to se dogodilo. Ja sam rodila dvoje djece za vrijeme studija i studij koji sam odabrala bio je jedini moj izbor koji je mogao doći u obzir zato što sam bila udata, što sam već bila radila. Mogla sam studirati samo onaj fakultet koji se mogao studirati izvanredno iz kuće i uz rad. To je bilo pravo. Ali moram reći ovdje da to nije bio fakultet mog izbora. To je bio fakultet koji ja zaista nisam voljela, jer su to bili svi predmeti, sama teorija. Ja sam bila matematičar i meni je to bio veliki teret. Ali kako mi nešto što mi nije drago u mom životu, ja to nastojim što brže riješiti. Dakle, bio vam je to izazov? Nije mi bio izazov zato što ja to ništa nisam voljela, nego sam naprotiv htjela što prije to skinuti kao teret. I zaista sam uspjela. Završila sam fakultet prije 4 godine i odmah nakon toga, kad se ukazala prilika, položila pravosudni ispit. I kako je tekla vaša pravna karijera? Kad sam položila pravosudni ispit, zaposlila sam se kao sudac općinskog suda u Mostaru. Nakon toga sudac županijskog suda u Mostaru i napokon sudac Vrhovnog suda u Mostaru. Ali i to mi je u jednom trenutku postalo pomalo tjesno, jer je bilo preformalno, puno se moralo raditi. I odlučila sam napustiti sudačku karijeru i upisati se u imenik odvjetnika. Odvjetničku dužnost sam obavljala 10 godina i moram reći da su to najljepše godine moje karijere. Evo, na kraju ste ipak odlučili postati notarka. Kako ste se odlučili na taj korak? Kad mi se ukazala prilika da položim notarski ispit, položila sam ga i danas sam notar. I što savjetujete ženama? Karijera, obitelj, čemu dati prednost? Drago mi je da ste mi postavili to pitanje. Odista želim mladim ženama savjetovat da nikada, baš nikada, poslovnu karijeru ne stavljaju ispred obitelji.
Sve će u životu proći, ali djeca će biti ona koju mi odgojimo. Dakle, poslovna karijera može ići usporedo s obitelji, može ići iza nje, ali ne ispred nje. To posebice naglašavam kad je u pitanju žena kao majka, koja je biološki pozvana da bude majka, pa ako joj se to podari, onda ona tu ulogu treba obaviti na najbolji mogući način. U interesu djeteta. Kazali ste da imate dvoje djece. Su li oni krenuli vašim stopama, bavili se pravom? Moj suprug i ja živimo u Mostaru. Naših dvoje djece akademskih građana žive u Zagrebu sa svojim obitelji. A moja kćerka je završila također pravni fakultet i ima položen pravosudni ispit, ali ona se ne bavi poslom kojim se ja bavim. Ovo je malo prekomplicirano i preteško za mladu majku. Ja sam to često savjetovala i govorila mladim majkama koje imaju pravni fakultet da malo više posvete pažnje djeci, a tek kad djeca stasaju, kad im ne bude nužna pomoć majke, da onda mogu već razmišljati o svojoj karijeri, da se upuste u odvjetništvo i u neke druge aktivnosti. Koja je vaša poruka mladim ljudima koji danas, moramo priznati, teško uspiju naći posao? Kako je bilo u vaše vrijeme? U moje vrijeme, da bih se završila škola ili fakultet, odista se moralo raditi, puno raditi i tek tada završiti. A ja danas imam informacije da se to malo drukčije radi. Da tu postoje načini da se dođe do diplome na neki drugi način, što ja nimalo ne odobravam, jer smatram da to nije dobro niti za ovo društvo, niti za sudionike takvog posla, a posebice što to nije na čast. Ako već želimo biti intelektualno obrazovana osoba, onda izvolimo raditi. Naučiti to tako da sutra kad završimo da se znamo baviti svojim poslom. Ja vjerujem da su evo mladi čuli vašu poruku. Za kraj, vi također večeras kao ugledna građanka Mostara idete na večernjaku pečat. Kako su vaše očekivanja od te manifestacije? Što općenito mislite o značaju te manifestacije za grad Mostar? Pa ne samo za grad Mostar, nego općenito za ovu državu od izuzetnog značaja je ta manifestacija. Lijepo je i čuti, a posebice sudjelovati u jednoj takvoj manifestaciji, biti svjestan da si među najboljima. I zaista sam za takve manifestacije, da ljudi koji vrijede, da ljudi koji mogu i koji hoće i koji ostvare, pa neka se čuje za njih, pa neka dobiju nagradu, tako i treba. Jer ljudi se pomalo uspavaju, naprosto zaborave da postoje pohvale. Ali ja se nadam da će ova kuća dati doprinos svoj, da se dogode stvari koje se do sada nisu događale, da se pruži mogućnost da se ljudi čuju, da se ljudi vide. Posebice bi mi bilo drago da se oplemeni humanitarni rad. Tako da se iz ove kuće, da neka emisija se formira tako da se pozovu ljudi koji hoće u humanom smislu sudjelovati. To često viđamo i u Zagrebu i na televiziji drugih država, da kažem, iz našeg okruženja, kako se te emisije stvaraju, organiziraju i ljudi su pripravni dati svoj doprinos, posebice kad su u pitanju ljudi koji zaslužuju, koji nemaju čega živjeti. Tako. Puno vam hvala. Evo, ja se nadam da ćemo mi opravdati ta vaša očekivanja. Hvala vam puno na dolasku. Hvala vama. Pjesnici su čuđenje u svijetu, oni idu zemljom i njihove oči velike i njeme rastu pored stvari, naslonivši uho na čutanje što ih okružuje i muči. Pjesnici su vječno treptanje u svijetu. Vjerujem da su mnogi od vas prepoznali ove stihove Antuna Branka Šimića, pjesnika po kome je nazvan najvažniji kulturni događaj u Grudama.